Da, 26. godina od smrti utemeljitelja i prvog predsjednika Hrvatske zajednice, kasnije i Republike Herceg Bosne, Mate Bobana. Mi se nalazimo u Grudskom kraju, zapravo u njegovom rodnom kraju, Gorica Sovići. I htjeli smo ovoga puta razgovarati s ljudima koji su i suvremenici, ali i oni koji su kasnije došli, recimo, u politički život stranke koji je i sam vodio. Pa vidjet ćemo u iduće dvije izjave što su nam i kazali povodom njegove obljetnice smrti. Kad kažem da je bio dobar političar, Mate je u politiku nagovoren da se vrati ne od nekog političkog centra i moćnika, nego od nas, mladi koji smo ovdje osnovali Hrvatsku demokratsku zajednicu i krenuli u te demokratske promjene puni entuzijazma, puni volje i puni nade da ćemo nešto promijeniti na bolje. Nažalost, od starta je bilo jasno da to neće ići onako kako smo mi zamislili. Matno iskustvo je bilo dragocjeno. Mi smo izašli iz jednog sustava Jugoslavije. Izašla je najprije Slovenija i Hrvatska. Iluzorno je bilo očekivati da politika i Hrvata prvenstveno iz Hercegovine pa iz Bosne bude odvojena od te sve nacionalne hrvatske politike. Dakle, kad su oni izašli iz Jugoslavije, mi smo imali težnju izaći iz Jugoslavije. Svjesni da živimo u Bosni i Hercegovini sa zajednici tri naroda koji isto imaju svoje želje i porive. Srbi da zaustave ovi raspad Jugoslavije i stvaranje Velike Srbije, muslimani su vidjeli svoju povijesnu šansu da dobiju neku državu nacionalnu ovdje, a Hrvati kao najmalobrojniji narod da budu ravnopravan u državi Bosni i Hercegovine koja će biti izvan te Jugoslavije. I Mate je u tom pogledu kao ekonomista pametan, učen, racionalan čovjek traži jednu racionalnu politiku u odnosu na druge dvije politike u Bosni i Hercegovini koja je ostala do današnjeg dana. Ja sam nedavno na saboru HDZ-a rekao par riječi o svemu tome. Dakle, 27-28 godina posle tog Dejtonskog sporazuma vidimo da ono što nemaš ostvareno pravo institucionalno u nikakvoj instituciji i na nikoj razini vlasti ne možeš biti ravnopravan. Ja sam kao zastupnik u nekoliko mandata u Sarajevu sa govornice govorio da ne možemo biti malo ili puno ravnopravni. Ili smo ravnopravni ili nismo. I to je ostalo do današnjeg dana. Ja sam uvjeren kako svaki Hrvat danas, bez obzira na svoju životnu dob, bez obzira na godine, s ponosom, sa zahvalnošću i sa velikim poštovanjem sjeća se čovjeka koji je u teškim vremenima, u teškim trenucima za hrvatski narod stao na čelo svog naroda ovdje u Bosni i Hercegovini, predsjednika Bobana. U jednom dokumentu, u jednom tekstu pročitao sam njegovu političku vodilju gdje dio iz te vodilje kaže kako je za Bosnu i Hercegovinu potrebno naći zadovoljavajuće rješenje za sva tri konstitutivna naroda i Bosnu i Hercegovinu usmjeriti europskim integracijama. To je pokazatelj kako politički predstavnici Hrvata i prije 30 godina, a i danas, su istinski predvodnici Bosne i Hercegovine na njenom euroatlantskom putu i oni
koji sa velikom željom zagovaraju europski put Bosne i Hercegovine. Mislim da u jednoj propovjedi ili u jednom tekstu naš Ante Marić govori kako predsjednik Boban tada kao srednjovječni čovjek svoj život u tim vremenima nije zamišljao na takav način. Međutim, da je u tom periodu čuo onaj glas koji kaže da sluša, da slijedi svoj duh i da sluša zov iz svog naroda i svoje zemlje. Nužno je da i danas mi koji smo i politički predstavnici Hrvata, ali i mlade osobe u društveno-političkom životu, uistinu se vodimo tom niti. Da slušamo i zov svog naroda i zov svoje zemlje. Zadatak i obaveza svakog je od nas ne dozvoliti bilo kakav negativan odnos prema domovinskom ratu, prema hrvatskim braniteljima, a zajedništvo Hrvata koje smo imali tih vremena i tih godina sigurno je bio osnovni motiv našim braniteljima da obrane svoj dom. Kao mlade osobe u društveno-političkom životu u Bosni i Hercegovini svjesni smo i želimo graditi suživot, ali isto tako uz ostvarivanje potpune jednakopravnosti sva tri konstitutivna naroda i nužnosti pomirenja individualnih i kolektivnih prava svakoga ko živi u Bosni i Hercegovini. Jer bez uvažavanja kolektivnih prava Hrvata kao konstitutivnog naroda neće biti niti Europske Bosne i Hercegovine, niti Bosne i Hercegovine kao članice Europske unije. To su bila neka od razmišljanja povodom današnje obljetnice. A svetu misu predvodi fra Vinko Mikulić ovdje u crkvi Svetoga Stjepana Prvomučenika u Gorici. Naravno, kao i uvijek, došli su prijatelji, rodbina, poznanici, politički suradnici iz prošloga vremena, a i oni iz današnjega vremena.